Udruga Gotali iz Gotalovca, koja čuva stare tradicijske običaje i ove godine organizira manifestaciju Tak se negda pri nami delale, koja će se održati od 20. do 22. srpnja. Priredba je zabavno-sportsko-kulturnog karaktera, gdje se uz glazbu, sport i kulturni program prikazuju niz starih težačkih poslova koje su svakodnevno obavljali naši očevi, bake i djedovi. 27. od 20 sati u šatoru u centru Gotalovca nastupaju tamburaši učitelji. 21.7. od 20 sati zabavljava vas domaći bend Domino, a nedjelja 22. srpnja u topličici od 15 do 18 sati rezervirana je za prikaz starih zanata i običaja, tradicijsko-edukativne radionice, stare tradicijske igre, kutak za djecu, razne radionice. Vidimo se u Gotalovcu od 20. do 22. srpnja.